Što očekivati od ovog bull runa i kako se pripremiti? Svi imamo različita očekivanja, posjedujemo različite kriptovalute, imamo različite planove i različite ciljeve. Svi smo ograničeni budžetom i ušli smo u drugo vrijeme na tržište. Kao što vidite, niz je faktora, tako da ni nema univerzalnog odgovora. No ja ću s vama pokušati proći što više različitih primjera kako biste se što bolje pripremili. Pa krenimo! Današnji video radim kao nastavak uvodnog videa što očekujete od bulla, kako sam još onda obećao. Ovdje se ne radi o pokušaju predviđanja cijena, već kako vi sa svojim altcoinima i svojim ciljevima budete što spremniji na ono što slijedi. Isto tako sam svjestan da se većina nema vremena baviti po 8 i više sati dnevno sa kriptom, tako da ću pokušati sve maksimalno pojednostaviti. Dok god je Bitcoin broj 1 i toliko dominantan, više manje sve je podređeno njemu, no mi smo naravno svjesni da neki altcoini krenu ranije, a neki kasnije u bull market. No kad govorimo o većini, dok je Bitcoin postavio dno još krajem prošle godine, altcoini su se nekako rasporedili od 12. mjeseca prošle pa sve do prošlog mjeseca ove godine u postavljanju svoga dna, kao što smo sad nedavno imali sa Polkadot ili Osmosis, koji smo i pokrili na kanalu. Kad bi koristili Wall Street cheat sheet, što predlažem da uvijek imate jedan spremljen da vam je pri ruci, jer možemo reći da je stvarno moćan alat, a psihologija jako važna kod investiranja. Kažem alat, a ne magična kugla, naravno, da vidite kako se u stvari obrasci kretanja cijena ponavljaju. Sjetite se samo kako smo ne tako davno imali priče od jednih da Bitcoin ide do kraja godine do $100,000, a drugi su opet tvrdili da ide na $15,000. Da li se šta od toga dogodilo? Naravno da nije. Upravo tada je Bitcoin bio u disbelief fazi, a ni jedni ni drugi u pravu. Jedni ne vjeruju da je bull, drugi vjeruju da idemo na mjesec. Sad po mom mišljenju smo na prelasku iz disbelief faze u hope. Sad dolazimo na kremu, odnosno želim vam ukazati na to da ako je vaš pobjednički altcoin napravio velike povrate, da će se vrlo lako dogoditi da uspori i daću vam jedan odličan primjer iz prošlog bulla, a to je Chainlink. Vrlo slična priča. Bitcoin postavlja dno krajem 2018. godine, Link postaje jedan od predvodnika i u 5 mjeseci ide preko 11.000%. Što se dešava kasnije? Taj isti Link ne obara svoju najvišu cijenu preko godinu dana. Jednostavno morao se ispuhati i nova akumulacija. Samo na višim razinama, tako da ga niste više mogli kupiti ispod $1,50. I sad će netko reći, ma da nije bilo korona kraha ne bi tako bilo. Ok, onda bi mu isto za to trebalo barem 230 dana. Pogledajte sad Wall Street cheat sheet. Da li ova strana izgleda slično ovoj? Ma kakvi, jel? Ma to su gluposti. Da li to mora biti tako sa vašom kriptovalutom kao sa Linkom? Ne mora, ali je velika vjerojatnost da će biti. Pogotovo, naravno, ako je neki normalan projekt. Ako nije, onda će propasti prije. Zašto vam ovo pokazujem? Da budete mentalno spremni da ako vam je zbog jedne kriptovalute portfolio narastao jako puno, da će biti oscilacija i da se može ovako nešto vrlo lako dogoditi. Znam da vas je puno ušlo 2021. godine kad je tržište bilo jako užareno, nakon toga ste vidjeli puno padova i sad napokon ide gore kao raketa. No, ako vi vjerujete da je ta kriptovaluta dobra, nemojte da vas takve stvari uplaše. Samo budite spremni. Pokušajte ovo učiniti sa svojim altcoinima. Ne radi mene, nego radi sebe. Priprema je, kažu, pola posla. U planu je jednom tjedno video na temu pripreme za bull, odnosno našem putovanju prema kraju ovog ciklusa. Inspiracija za današnji video je bio jedan newsletter pretplatnik i na tome mu od srca zahvaljujem, a on će se već sam prepoznati. Vama, ukoliko se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like,
napišite u komentarima da li želite nastavak da ovo stvarno bude serijal i naravno nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!